kako reagiraju, ono što je moguće napraviti, moguće je prije svega pomoći najugroženije skupine, to ćemo učiniti, moguće je odreći se dijela prihoda proračuna i to ćemo učiniti, moguće je dio troška koji će se ukazati, apsorbirati u sustavu i to će se učiniti kroz Hrvatsku elektroprivredu. Promišljamo još neke dodatne modalitete, međutim onog trenutka kada budemo predstavljali ukupan paket mjera, vidjet ćete o čemu se radi. Dakle, Vlada kontinuirano observira stanje na tržištu, ono što se događa primjerice u plinskom tržištu, da se stanje iz dana u dan mijenja, imali smo desetak dana pada cijena, kontekstu budućih cijena, pa onda proteklih dana došlo do porasta. Dakle, mi smo kontinuirano u toj temi.